Tri ugovora vrijednosti 90.000 konvertibilnih maraka za sufinansiranje veterinarskih aktivnosti danas su potpisali općinski načelnik Fikret Abdić i direktor javnog preduzeća veterinarska stanica Velika Kladuša Osman Smailbegović. Ugovori predviđaju sufinansiranje tri mjere: monitoring zaraznih bolesti goveda, provedbu obaveznih mjera zdravstvene zaštite muznih goveda, odnosno izdavanje potvrda takozvanih mliječnih kartona i kontrolu populacije pasa lutalica na području općine Velika Kladuša. Danas potpisanim ugovorom i prethodno potpisanim ugovorom sa veterinarskom stanicom ES Vet, općina Velika Kladuša podržava poljoprivrednu proizvodnju i proizvođače mlijeka i mesa, istakao je Ervin Abdić, savjetnik općinskog načelnika. Danas smo potpisali tri ugovora sa veterinarskom stanicom Velika Kladuša. Ugovor je vezan za poticaj poljoprivrede, ukupna vrijednost je 90.000 maraka. Kao što smo najavili, sa privatnom veterinarskom stanicom MSVET potpisali smo ugovor. Mi na cijelom području općine Velike Kladuše podržavamo naše proizvođače mlijeka, naše proizvođače mesa i na taj način dajemo doprinos da poljoprivreda kao jedna od strateških grana na području općine Velika Kladuša bude popraćena sa sredstvima iz budžeta općine Velika Kladuša. Kao što sam i ranije rekao, 250.000 maraka je bio grant prošle godine. Prije 4 godine nismo imali nikakvog granta za poljoprivredu, odnosno imali smo ga, nismo realizirali. Ove godine je 400.000 maraka. Uvijek kažem, sve što za poljoprivredu je malo, zato što poljoprivreda je teška djelatnost, sa njima se radi se u specifičnim uslovima, međutim podrškom našim poljoprivrednicima, proizvođačima hrane, jačamo standard, a isto tako ulogu Velike Kladuše u našoj državi i u svijetu. Direktor veterinarske stanice Velika Kladuša Osman Smailbegović je istakao da općina Velika Kladuša prepoznaje probleme poljoprivrednika i podrškom u vidu sufinansiranja tri mjere sadržane u potpisanim ugovorima doprinijeće boljoj zdravstvenoj zaštiti životinja, a time i građana. Kao i svake godine, općina Velika Kladuša prepoznaje probleme poljoprivrednika koji se iz godine u godinu njima nameću. Ove godine su općina participirala u iznosu od 40% ukupne cijene izrade tzv. Mliječnih kartona, odnosno provedbe mjera za zdravstvenu zaštitu proizvodnje goveda, mliječnih goveda. Nadalje smo završili, odnosno ovim potpisivanjem omogućena je daljna realizacija kastracije pasa lutalica, gdje u odnosu na prošlu godinu, gdje je predviđeno bilo 165 životinja, za ovu godinu je preko 350 životinja će biti kastrano, što iz azila, što nam je prioritet, toliko i iz habitata gdje se te životinje slobodno kreću, gdje predstavljaju opasnost. Za ove svrhe je određeno 50.000 maraka. Nadalje, sama podrška veterinarskoj djelatnosti će se realizirati kroz finansiranje u samo opremanje veterinarske stanice, u nabavku materijalno-tehničkih sredstava za pomoć životinjima, samim tim našim građanima. Pa vidite, veterinarska djelatnost, kao što često puta kažem, jeste prva linija odbrane ljudi, zdravlja ljudi od zaraznih bolesti koje prenose životinje. A ulaganjem u veterinarsku djelatnost mi proširujemo svoju paletu usluga, omogućujemo pristupačniju uslugu i samim tim pomoć našim građanima u ostvarivanju svojih potreba iz veterinarske djelatnosti. U izradi mliječnih kartona općina Velika Kladuša učestvuje sa iznosom od 20.000 konvertibilnih maraka, u provedbi monitoringa zaraznih bolesti goveda sa 20.000 konvertibilnih maraka i u projektu kontrole populacije pasa lutalica sa 50.000 konvertibilnih maraka.